omladino moja draga, dragi moji tineđeri, draga moja omladino, morate biti svjesni izazova. Ovo vrijeme u kojem živimo je prepuno izazova. Vi se nalazite u nekom žargonu ratničkom u Minskom polju. Ako ne znate šta je Minsko polje, otičaj, otište poslije malo na Google. Znači, to je jedna skupina mina, ti si ušao te mine i gdje god staneš, može ti odbiti nogu, Možeš potegnuti jednu minu i da izgubiš život. Vi živite u savremenom dobu koje je najsličnije Minsko polje. Nargila, droga, snus, nemoral, razgoličenost, alkohol i tako dalje. I u osnovi to je najviše namjenjeno omladini. Ko će jednog čovjeka od 50 godina navratiti da proba drogu? Ne možeš ga navratiti. Čovjek hladan, svjestan, zreo. A dijete od 15 godina, ma hajde ba jednom, samo jednom, hajde s društvom i tako dalje. Pa morate biti svjesni izazova kako bi se pripremili za određene izazove koji vas čekaju u životu. Nemoj da budete pospani, zaspani, ma ništa, ljepota, društvene mreže, šetnja, filmovi, serije. Ne! Živite u vremenu izazova koji su u osnovi prvenstveno namijenjeni vama. Sada omladinac kada počne konzumirati duhan. Od njega je duhanska industrija napravila mušteriju šteriju narednih 50 godina. Isto tako droga, isto tako alkohol, isto tako nemoral Znači ako sada počnete kako ne treba. Allah zna kada ćete to ostaviti.